Podno planine kleku u tajanstvenom ponoru rijeke Dobre niknuo je grad u kojem i danas odzvanja Šapat vila. Nimalo ne čudi da je ovo čarobno krško područje ujedno rodno mjesto naše najpoznatije spisateljice bajki Ivane Brlić-Mažuranić. U Ivaninu Ogulinu rodila se, ali i živi, jedna od triju hrvatskih profesionalnih pripovjedačica bajki. Kažete ljudima što radiš? Pripovjedam bajke. Što? Pripovjedam bajke. Pa ljudima to smiješno pitaju, jel pripovjedate kao naši političari, jel pripovjedate ovako onako, ali dočim se okupe i dočim pripovjedanje krene, sva pitanja se izgube. Zašao neki momak u šumu Strivorovu, a nije znao da je to šuma začarana i da se u njoj svakojaka čuda zbivaju. A kad bi svoj život Sabina pokušala pretočiti u bajku, ona bi otprilike zvučala ovako. Bila jednom jedna učiteljica u Plaškom koja je dječicu traumatiziranu ratnim strahotama željela barem nakratko odvesti na neka mnogo ljepša mjesta i u neka sretnija vremena. Danas kad razmišljam o tome, mislim da je i taj posao bio priprema za ovo što radim danas, jer smo puno s tom djecom u biti samo čitali, pripovijedali, pričali o njihovim iskustvima. Potom je Sabina prevodila tužne ratne priče s jezika na jezik. Zatim ju je životni put odveo u Olimpijski centar Bjelolasicu. Ondje je provela dugih 6 godina. Jednog je dana, u stravičnom požaru, zajedno s centrom spaljena i njezina egzistencija, ali ne i snovi, koji su je čarobnim putem odveli na radionicu pripovjedanja bajki u rodnom Ogulinu. U sklopu nje ispričala je svoju prvu bajku. Jednom davno živio je jedan car koji je sav svoj novac trošio kako bi se lijepo odjenuo. Iza jednog pripovjedanja, iza vrijeme njega nitko ne ostane praznih ruku. I pripovjedač biva ispunjen, a i onaj koji je došao poslušati, primiti bajku biva ispunjen. Posao profesionalne bajkopričalice nije nimalo jednostavan. Jedna bajka priprema se puna 4 tjedna. Bajku pročitate, napravite skice i prolazite te skice. Kad znate skicu od zadnje do prve, znači kad znate bajku ispripovijedati naopačke, bez ikakve pomoći, to znači da ste bajku naučili i vjerojatno ju nikad nećete zaboraviti. Danas gotovo nema dijela Lijepe naše u kojem Sabina nije pripovjedala. Priznaje da katkad posipa i malo vilinskog praha kako bi na vrijeme stigla na sva mjesta na koja je zovu. Jer ne robujete li valjda i vi uvriježenom mišljenju da su bajke rezervirane samo za djecu? Davno prije su one bile rezervirane samo za odrasle i djeca bi mogla čuti neku bajku samo ako bi se slučajno zateklo u prostoru gdje se prenosilo nešto. No, međutim, kako je vrijeme prolazi, evo danas one kao da su rezervirane samo za djecu, a istina je negdje između. Da su bajke za velike i za male. Osmijeh na licima ljudi koji, zahvaljujući njezinu poslu, barem na trenutak zaborave sve brige, za Sabinu nema cijenu. Upravo zato i njezina životna bajka završava ovako. I živjela je sretno do kraja svog života. A ako nije umrla, onda živi još i danas.